Ovdje su oni koji su 91. bili, a i danas jesu za Hrvatsku državu. Hrvatska je umorna od loših političara. Zato ne dopustimo da nas još jedanput prevare. Pozivam sve moje prijatelje. Domovinsku i iseljenu Hrvatsku. Sve one koji su obranili ovu zemlju. Ne dajte da vas obeshrabre. Dođite, ne sumnjajte. Tuđman ima šanse. Vrijeme je da čovjek bude sa svojim narodom. Miroslav Tuđman, moj predsjednik.